Dakle, ova investicija, ukupno nazvaću investicija radnim nazivom Sisak, ove sljedeće godine je u vrijednosti oko milijarde kuna. Samim time ona će biti najbrže vidljiva, jer u ljeto sljedeće godine, dakle vlakovi, nadam se 14-15 mjeseci, možda i novi vlakovi, dakle negdje u tom vremenu mi očekujemo da će i Končar, dakle sa Gredeljem i sa hrvatskim konzorcijem zapravo i prvi vlak provocirati na hrvatskim prugama. Vrijeme trajanja same vožnje bit će smanjeno sa 60 na 30 minuta, što znači da je to vidljivo, da je to ostvarivo. A sami znamo da je jedan od prioriteta, dakle, Vlade Republike Hrvatske sada ulaganje u željeznicu, te naglašavam u željezničku infrastrukturu. Zbog čega? Ponavljam, i politike, a isto tako ekološki vid transporta, omogućavanje razvoja šire regije, dakle gradova Zagreba, Rijeke i Splita, jedno je moguće zapravo uz tu substituciju cestovnog u željeznički prijevoz, a isto tako, evo, u jednom dijelu zapravo i željeznički prijevoz može onda preuzeti, nazovimo to onako kolokvijalnu ulogu tramvaja u spajanju nekih gradića ili gradova koji su udaljeni 10-15 km. Dakle, ta ulaganja su apsolutno opravdana. Negdje u principu to neće biti moguće, iz vrlo jednostavnog razloga jer neće biti moguće zadovoljiti broj putnika. Dakle, tamo će HŽ Putnički, dakle tvrtka koja je bila u prošlosti sastavnica HŽ Holdinga, zapravo taj prijevoz supstituirati autobusima. Dakle, to je apsolutno normalno, apsolutno opravdano i apsolutno normalno i opravdano da država do konca ove godine, dakle, potpiše 10-godišnji PSO ugovor ili ugovor o obavljanju javnog prijevoza sa tvrtkom HŽ Putnički i na taj način sve nerentabilne pruge, njih je zapravo većina, subvencionira. Dakle, to su europske, to su normalne ekonomske prakse i od toga mi ne bježimo. Sisak će biti na 35 minuta od Zagreba, kao što je bio nekada, a ne na 65 kao što je danas. Ovo je još uvijek dio 10. koridora, izuzetno važan pravac, znači mi na Dugo Selo-Novska nemamo drugi kolosijek, a ovaj koji imamo je u katastrofalno lošem stanju i morat ćemo ga isto tako obnavljati, dovoditi u red, a radit ćemo i drugi kolosijek. I sljedećih 5 godina ovo će sigurno biti glavni pravac i nosilac tereta na 10. koridoru. Sljedeće godine vratit ćemo brzinu na cijeloj dionici Greda Sunja Novska, napraviti kapitalni remont 75 km, znači ne doći samo u Sisak, nego doći i u Novsku. I na taj način skratiti putovanje i do Slavonskog Broda, i do Vinkovaca, i do Osijeka, i cijelu Slavoniju, znači približiti Zagrebu. I ona mjesta koja su takozvano popularno buzzword nazvano je bottleneck ili mjesta zagušenja. I to je prioritet hrvatskih cesta. Jedno od takvih mjesta je u Sisku, u Sisačko-moslavačkoj županiji, što je prepoznato i vjerujem izvođačima, dakle dvije respektabilne hrvatske tvrtke, da će do travnja, to je svibnja sljedeće godine, završiti ovu kritičnu točku. I to je dobar primjer i za druge gradove, za druge županije. Dakle, prioriteti su obilaznice, zaobilaznice i kritična mjesta, usporavanje prometa, dakle takozvani bottlenecks kroz kružne tokove. I to će najvjerojatnije biti od 2014. do 2020. i dozvoljivo kao mjera za sufinanciranje od strane kohezijskog fonda, fonda za regionalni razvoj ili čak kroz komponentu regionalna konkurentnost. Dakle, dobar način, dobar primjer kako se to može i osobito u budućnosti i sufinancirati od strane, recimo, Europske unije. Ako vidite željeznice nešto manje od milijardu kuna u našu županiju, jedan dio državni proračun, jedan dio novca iz europskih fondova, podsjećam na 10. koridor. Ako vidite prometnice i ova Zagrebačka ulica je samo početak onoga što smo napravili kao, ja bih rekla, uvod u završetak autoceste koji namjerno spominje. Mi smo, znači, razgovarali i usaglasili se i dogovorili da od Lekenika do Siska ide se na preprojektiranje na brzu cestu, zato što možemo povući novac iz europskih fondova, zato što je to već u pripremi, a da se jednim dijelom izuzme most na rijeci Odri, koji je odmah nastavak, znači nakon završetka Zagrebačke ulice, koji će biti u travnju ili svibnju sljedeće godine, i na kraju krajeva taj budući most, koji bi se onda i započeo sljedeće godine, bi bio i nakva najava, ja bih rekla, završetka pripreme projekta brze ceste Lekenik-Sisak. To je preostalih 11 km puno jeftinije, a ima puno prednosti. Prvo, novac iz europskih fondova, drugo, građani naši ne plaćaju cestarinu nego od Lekenika, i ono što je razvidno, da li je to kasna jesen ove godine ili proljeće sljedeće, znači će se pustiti u promet Lekenik Zagreb. Sisak izuzetno dobro će iskoristiti svoju prometnu povezanost. Ova infrastruktura je preduvjet za gospodarski razvoj. Mislim da u ovom trenutku na više razina, a ne samo u infrastrukturi, ne postoji veće gradilište u Republici Hrvatskoj.